Dragi gledatelji serijala Lijepom našom, još smo uvijek u Požegi gradu, još smo uvijek u Požeško-slavonskoj županiji. Vjerujte mi, ni 10 emisija ne bi bilo dovoljno da zabilježimo tek maleni dio iz prebogate riznice tradicijske kulture hrvatskog naroda i narodnosti koje već stoljećima žive skladno na ovim prostorima. Požeško-slavonska županija sasvim sigurno može se pohvaliti svojom multietičnošću. Ima tu pripadnika češke, slovačke narodnosti, ima Srba. Zaista živi se ovdje skladno, njeguje se tradicija i pogotovo folklor, u što smo se uvjerili na samom početku. Zato molim još jedan veliki pljesak za članove Matice Slovačke, folklorna skupina Kukučin Kuntarić iz Jakšića. Što ćemo reći o našoj županiji domaćinu? Ljudi moji, ne znaš koji dio je ljepši. Tih 5 planina koje okružuju Zlatnu dolinu, Požešku dolinu, Psunj, Papuk, Krndija, Dilj i Požeška gora, zatim rijeke Orljava, Lonđa, Bijela i Pakra zaista čine ovaj prostor više nego ugodnim za život i stvaranje na ovim prostorima. 5 gradova, 5 općina i jedan župan, i to pravi šolja u nošnji. Molim jedan pljesak dobrodošlice za gospodina Alojza Tomaševića, župana Požeško-slavonskog. Dođi, Lojza. Ove lipe cure. Hvala lijepo, dragi prijatelju Branko. Hvala lijepo tebi, lijepim riječima i predivnim Požešankama i svim stanovnicima županije Požeško-slavonske. Dragi prijatelji, rekli su mi da puno ne govorim. Ja bi mogao do sutra. Nema potrebe nego zahvaliti se vama, dobrim ljudima, velikog srca, vrijednima i dragome Bogu što danas imamo čast i mogućnost biti ovdje. Prijatelju, ponosan sam što sam župan najljepše i najbolje županije, ne samo u Hrvatskoj, nego na svijetu, i neka moji prijatelji župani ne zamjere, jer i one se ponose sa svojim županijama. Već je rečeno da je u županiji sve 5, ali našu županiju okružuje 5 županija. Evo, kada je sve za 5, onda ste i vi za 5 ili izvrsno je cijeli hrvatski narod. I neka nam živi naša županija, naš grad Požega, svi gradovi naše županije, svi gradovi i općine lijepe naše domovine. Dobrodošli i uživajmo večeras.